Pozdrav ekipa, evo nas danas ponovno u novoj epizodi, a ovoga puta vam se javljamo iz Gračaca. U posjeti smo javnoj vatrogasnoj postrojbi Gračac u Zadarskoj županiji. Više o njima pogledajte u ovoj epizodi. I evo, kao što smo u samom uvodu rekli, nalazimo se u Gračacu, u Zadarskoj županiji. U posjeti smo javnoj vatrogasnoj postrojbi Gračac. Sa nama je zapovjednik Željko Tolumović. Bivši. Još 2-3 dana ste zapovjednik. Evo, Željko nam ide nakon koliko godina Nakon profesionalne službe, nakon 35 godina. Kao zapovjednik ovdje u Gračacu sam zapovjednik od 96. Od 96. Bili smo tada u sastavu MUP-a, Policijske uprave Zadarske, bili smo ispostava. 2000. izlaskom iz MUP-a osnovana je javna vatrogasna postrojba Gračac, znači od 2000. pa do danas sam zapovjednik. Hvala vam na službi toliko godina i evo, želimo vam odmah u početku zaželiti dugu mirovinu u zdravlju i bistro. Hvala. Pošto je strastveni ribič i vjerujem da će ribičija biti svaki dan. Pa bit će primarni dio. Ima tu jezero prekrasno u Gračacu i sve. A mi smo došli malo snimiti postrojbu, pa ćemo sad otići malo gore, pokažat ćete nam malo postrojbu. Možemo. Može. Idemo. Za mnom. Zapovjedniče, područje koje pokriva javna vatrogasna postrojba Gračac je izuzetno velika, mislim da možda u Hrvatskoj imate najveće područje. Koliko je to područje? Najveće područje jesmo u Hrvatskoj. Informacije radi, veći smo nego Međimurska županija kompletna. Znači, površine općine Gračac odnosno nekih 1050 kvadratnih kilometara. Zajedno sa javnom vatrogasnom postrojbom vi imate i dobrovoljno vatrogasno društvo. DVD Gračac, odnosno imamo vatrogasnu zajednicu općine Gračac gdje je učlanjena osim javne DVD-a Gračac i DVD Srb. Oni vam pokrivaju dio ono gdje je Srbi i onaj dio prema Bosni i Hercegovini prema granici. Velik broj intervencija, imate požara na otvoreno, ali imate i dosta intervencija isto što se tiče tehničkih intervencija i nedavno ste imali. Tako je, jer ovo je frekventno područje, pogotovo sada za vrijeme turizma. Puno ljudi ide državnom cestom broj 1, to je glavna cesta, jel? I puno ljudi ide tuda, tranzit je ogroman i često se dešava sad u zadnjih godina više imamo pojačan intenzitet tehničkih intervencija, tako za našo vatrogasnom žargonu, od prometnih nezgoda, od požara auta, požara kamiona i ostalo, ali to su sve mi smatramo po tehničke intervencije. Osim njih, prije je prevladavalo više od 80% požara otvorenog prostora. Jel, od požara livada, šuma, smetlišta i svega ostalog, ali najviše otvoreni prostor, požar šuma, jer naše područje je preveliko, nema ljudi i znači, sada ja ne ulazim u statistiku, ali mislim da na kvadratni kilometar čak nemamo jednog čovjeka. Mi se sad nalazimo u operativnom dežurstvu. Koliko ljudi kod vas radi u smjeni, koliko je zaposleno djelatnika? U vatrogasnoj postrojbi ukupno je zaposleno 22 čovjeka, sa mnom i sa zamjenikom, a po smjeni imamo 5 ljudi. Takozvana vrsta 2, gdje imamo 2
vozača u smjeni. 5 ljudi, a sad vi znate sami, uvijek je neko odsutan, lijevo, bolovanje i ostalo, ali 5 ljudi u smjeni. I tu je operativno dežurstvo, znači tu je i za kontrolu, za otvaranje vrata, dole vrata, sve se otvara tu. Sve su vrata, ovdje imamo vatrodojavu, jer po novom zakonu pojedine firme se moraju prikloniti kod nas. Imamo jedan za vatrodojavu, ovo su dojavni telefoni, a ono su tamo, kao što znate, radio stanice, Tetra i analogni UHF. Vama je županijski operativni centar Zadar. U Zadru. Tako i sve znači koje mi zapravimo dojave, mi prosljeđujemo županijskom operativnom centru i obrnuto. I sami znate, sistemom uvija se ispunjava i dalje postupam permanentno kako budu dojave. Tu je odmah i soba kao dnevni boravak. Tu je isto naša gospođa. Tako, to je mala kuhinjica. Znači sve imate tu je i stol gdje se malo može prizalogajati. Tu se malo pogleda i televizija, jedna mala priručna čajna kuhinja. Tako je. Odlično. I možemo onda krenuti iz dežurane dalje. Možete. Ovdje su od uredi bili voditelji odjeljenja. Iza je ured od mog zamjenika. Zamjenika vatrogasne postrojbe. I sad može se i odavdje, može se kroz druga vrata doći do mog ureda. Evo, tu se onda može... I nalazimo se u uredu zapovjednika. Tu se održavaju sastanci između mene i voditelja odjeljenja i nekakvi drugi kolegi raznorazni i goste tu dočekujemo, jel? Znači sad kad izađemo tu u hodniku vidimo na zidovima imate neke slike od intervencija i... Tako je, i bivši djelatnici, jedan dio od intervencija, čak evo ovdje vidite fotografiju sa osnivačke skupštine DVD-a. Gračac, 1997. Sa njima ćemo napraviti posebno razgovor, ali ovo, samo da vidite, imamo, fotografije su slabije, neke su izblijedile, ali evo, da se ljudi posjete, da vide oni koji ne znaju čim se bavimo, od motornih pila, od puhalica, od intervencije, planinarenje, dosta je članova i u udruzi Plenarskog društva ovdje u Gračacu, dosta je pa i u ribolovnom društvu, a uvijek se nečim bavimo. Vaš teren je brdovit, izuzetno brdovit, vi jeste Zadarska županija, ali vi ste u dijelu Like, ajmo reći regije Lika. Južni dio Like. Južni dio Like i dosta su vam teren vam je, iako ima i dosta ovih polja, ali brda su vam izuzetno strma. Kako vam je za pristup tim dijelovima? Pa pristup je otežan, samim time što nema stanovništva, sve je zaraslo i onda priručna sredstva, ovdje ste vidjeli na fotografiji, daju nam ljudi i traktorima se prebacujemo na prtnjače i ovo i ono, ali ako je baš veliko izazovno brdo za penjanje, zovemo helikopter i vrštamo desantiranje ovih slučajeva, jer teško je se popeti na prtnjačom od 20-25 litara, po 5 gore plus oprema, onda koristimo jer naše zračne snage desantiranje prvo ljudi i opreme, onda poslije takozvane naše kruške koje stavljamo na par pozicija i cijevna pruga, D pruga odnosno i s tim nastavljamo gašenje. Sad onda možemo nastaviti tu kad smo izašli iz kancelarije zapovjednika, dalje ide mali hodnik i ovdje desno je spavaona takozvana, za odmor, noćni odmor djelatnika. Spavaona za 5 može primiti vatrogasca. 6 čak. 6. Jer vi imate i sezonce, tako? Tako je, JVP Gračac, odnosno Vatrogasna zajednica općine Gračac u suradnji sa Hrvatskom vatrogasnom zajednicom i Zadarskom županijom imamo pravo na 12 sezonaca. 8 sezonaca bude uposleno u DVD-u Gračac, a 4 sezonca budu uposleno u DVD-u Srb. Oni rade svaki drugi dan, odnosno od 9 do 21. Po potrebi se normalno dižu kad i svi ostali ljudi.
Znači vi imate i potkrovlje još gore? Imamo potkrovlje, to smo mi sami uradili, jer falo nam je prostora za nekakve svečanosti događanja, pa smo mi to sami gore preuredili, napravili smo jednu finu salu, dva priručna skladišta i sanitarni čvor. Iskorišteno područje, potkrovljeno maks. Evo, ovo smo mi sami preuređivali, napravili smo jednu finu salu da imamo nekakve svečanosti obilježiti, skladište od DVD-a, sanitarni čvor i ovdje smo naše skladište i arhiva. Odlično iskorišten prostor. A fali nam prostora i sve smo maksimalno iskoristili što smo mogli i uredili. Sve ove prostore koje smo mi sad u biti vidjeli, koristite vi i dobrovoljno vatrogasno društvo zajedno. Jer između nas nema razlike. Svi su i članovi, svi uposlenici javne vatrogasne su ujedno i članovi DVD-a Gračac. Zajedničke prostorije, sve zajedničko koristimo, isto se i oni rade koji i mi, isto vježbaju sa profesionalcima, sve rade jednako koji profesionalci. Odlično. Ovdje ste vidjeli jedan dio priznanja, zahvalnica, pohvala, jer JVP i DVD su zajedno bili i na poplavama u Gunji, i u Petrinji, na potresu, svugdje god je nekakva ugroza za stanovništvo, po naredbi našeg županijskog zapovjednika, odnosno glavnog vatrogasnog zapovjednika, svi smo išli, i DVD Gračac i JVP Gračac, i ovdje je jedan mali dio priznanja i pohvala, jer toga toliko zbilja ne možemo staviti koliko imamo. Svjedoci smo ove godine nema požara na otvoreno zbog velikih kiša, a one su posebno pogodile i područje Gračaca. Bili smo svjedoci na televiziji i prošle godine, a i ove godine. Tako je. Kako se nosite sa tim intervencijama? Pa, javna vatrogasna postrojba Gračac i DVD Gračac u našem tom priručnom skladištu imamo malo, zbilja skromno, jer prijašnjih godina nije bilo poplava. Bilo je nešto par podruma i to je se rješavalo sa par pumpica. Od elektropumpi, od Tomosovih pumpi, manjih kapaciteta, ali sad u zadnje vrijeme sve više i više i ovo što ste rekli, čudne su te bile poplave, ali to nisu bujične poplave i ostalo, to su podzemne vode se digle i mi tu nismo mogli u tom datom trenutku ispuniti sve uvjete, sve zahtjeve od građanstva, ali u kratkom vremenu su došle snage ispomoć iz Zadarske županije, od DVD-a Filipjako, Pakoštan, Zadar grad sam dao je, JVP Pak, svi su dolazili u ispomoć sa svojim pumpama, a nosili su tako kako su se nosili, jer ipak JVP Gračac kao i svi ovi u dijelu Like koji nisu u poplavnim područjima, sad je to nas sve iznenadilo, sad treba se konceptirati na drugu opremu, jel, čizme. Tako je, čizme, čamce i to, jel, prije bi se neko smio, kad bi im rekli treba nam čamac, on bi se smijala, danas je to, već se vidi da je potreba. Dešavaju se čudne intervencije na područjima koje do sad nisu bile. Tako je. I evo, Croatia Firefighters ima tu čast i privilegiju da isprati vas u mirovinu, ajmo reći tako, sa ovim videom, nek ostane da ste vi dugogodišnji tu zapovjednik. Već smo na početku na uvodu nešto o tome rekli, o vašem odlasku u mirovinu i želimo vam sve najbolje u mirovini, ali ukratko nešto evo i o vama. Kako je krenuo vaš put u vatrogastvu, ako možete? Pa može. Znači, moj vatrogasni put je bio kao i svi, ajmo reći klinci, smo željeli to, gledali. Ja sam rođen u Vrbanji, Vukovarsko-srijemska županija, i tamo sam se učlanio u DVD Vrbanju u 2.1.78. I od tad kreće lagano moj vatrogasni put po završetku bivše JNA. Svakom članu DVD-a je bilo, pa i meni, čast i dika i ponos da se mogu zaposliti kao profesionalac. I ja sam imao tu sreću, zaposlio sam se 87. u vatrogasnoj brigadi Zagreba, tadašnji centar zaštite požara, gdje sam radio do vojno-redarstvene akcije Oluja. Poslije sam došao na ova područja gdje sam imenovan zapovjednikom vatrogasne postaje Gračac. Izlaskom iz MUP-a nasljedstvom sam imenovan zapovjednikom javne vatrogasne postrojbe Gračac, evo do dana danas. Cijeli put, znači cijeli moj život je vezan kroz vatrogastvo. Ono što ste rekli, ne znam
Zbilja ne znam koliko sam bio intervencije, na kojim sam bio, bilo je strašno puno. Hvala Bogu, živa glava, sve na meni i hvala na vašim željama za mirovinu. Znači, uredom glavnog vatrogasnog zapovjednika, odnosno njegovim rješenjem, prestaje mi mandat i moj radni status u javnoj vatrogasnoj postrojbi Gračac kao profesionalnom vatrogascu sa 30. lipnjem ove godine. 1. srpanj ove godine mirovina. Eto, još jedno, želimo vam dugu mirovinu u zdravlju i bistro. Hvala, bit će bistro. Iduće, znači, moja okupacija, zanimanje samo ribičije. Odlično. Hvala, gospodin Vlada. I evo, nalazimo se u garažama dole, spustili smo se, sa nama je zamjenik zapovjednika javno vatrogasne postrojbe Gračac, Julijan Neškinja. Julijane, evo, danas, što se tiče vozila, voznog parka i ovog donjeg dijela, to ćete nam vi malo detaljnije objasniti, sa zapovjednikom smo bili gore. Ovdje, to je garaža koja je produžena, je li tako? Da, to je garaža koju smo naslijedili dok smo još iz MUP-a bili, koja je imala 3 samo garaže i mi smo nadogradili ispred da nam mogu još stati 4 vozila. I koliko ukupno vozila sad imate u voznom parku? Ukupno imamo 7 vozila. 7 vozila? 7 vozila, da. I ovdje tu se nalazi i odmah... Intervencijska odjela su tu od svih djelatnika radi praktičnosti, radi izlazaka na intervenciju. Tu se najbrže mogu obući i izlazi van. Ovdje gdje su, u ovom dijelu su smješteno 4 vozila i sad ovdje u starom dijelu... Su 3 vozila. Tu su 3 vozila, a ovdje u prvom dijelu to je... U prvom dijelu je kotlovnica, mala teretanica i sanitarni čvor. I malo skladište. Malo ćemo se pogledati. To je dosta stari objekat. Koliko već dugo je tu, od početka samog? Od početka smo mi, tu je vjerojatno bio prije DVD Gračac. Sad ja ne znam povijest. Vi ste to naslijedili od 96. I onda odavde dalje idemo u sljedeće ove garaže, koje su stare garaže, koje su bile u sklopu samog objekta prije, a vama nisu bile dostatne, ali tako? Da. Jednostavno nismo mogli vozila staviti nadkriveni da budu. Znači tu je garaža i odmah od otraga je i mala priručna radionica. Tu se nalazi zapovjedno vozilo, vidim. I mala priručna radiona za vaše potrebe. Za sanacije lagane ove što možemo i sami što možemo popraviti na vozilima. Znači ovo je zapovjedno vozilo. Novije vozilo? Novije vozilo, zapovjedno vozilo, 2019. godište. Kupili smo ga sredstvima od OKFŠ-a što smo dobivali prije, dok nije ukinuto, dok nije to otišlo na zajednički konto. Iz ove garaže onda idemo do sljedeće garaže? Do sljedeće garaže u kojoj nam je transporter T5, malo stariji, ali dobro očuvan i održan. To je za prevoz ljudi kad se ide negdje na gostovanje ili na intervencije ako treba. Za prevoz ljudi i opreme u potrebi? Da, u potrebi. I onda dalje? U sljedećoj garaži imamo Tama 130 T11. To je najstarije nam vozilo. Cisterna, autocisterna, 5000 litara vozi. To je za prevoz vode i za dobavu vode za intervencije po potrebi. Sa ove garaže sada odmah u nastavku imate ovdje ste si napravili? Ima prostorija gdje ljudi imaju svoju garderobe i tu imaju malo da mogu u ljetnim mjesecima sjediti, malo pogledati televiziju. I ovdje je ekipa. Ekipa, tu su sezonci, djelatnici i sve. Pa ćemo ići po redu. Ajde, predstavi se sezonac DVD-a. Adam Burić. Adam Burić. Javni vatrogasni Dragan Grgić. DVD Petar Tulumović. Žarko Petrić. Žarko Petrić. Vatrogasac javne Vlatko Krag. I? DVD Jakov Tulumović. Evo ga.
To su dečke koji su danas dežurni i nek bude tako ovako u miru. Uz ostale redovne koje imate aktivnosti, nemojte samo danas niku dva. Hajde, vidimo se kasnije. Sa ovima ćemo se vidjeti kasnije kad budemo DVD snimati. Hajde, pozdrav. Pozdrav. I ovdje smo kod sljedećeg vozila, ovo je Mitsubishi L200, vozilo za prevoz ljudi i opreme i hrane na te intervencijama kad imamo veće intervencije. To je vozilo koje smo dobili iz programa vlade iz OKFŠ. Godište mu je 2018. Te godine smo ga mi i dobili. Znači, unutra nema ništa od nikakav modul, ništa, nego po potrebi se stavlja... Po potrebi, na ovim poplavama zadnjima, tu su bile dvije pumpe Honda i usisne cijevi i ove tlačne cijevi što ima. To je, kako po potrebi, tako ubacimo do zada u boks. Odlično. Idemo onda do sljedećeg vozila. Sljedeće vozilo je MAN. To je šumsko vozilo koje smo mi sami kupili podvožje. Podvožje je vojna šasija, pogon 4x4 i kasnije smo radili nadogradnju sa 2000 vode, 2500 litara vode. To je šumsko vozilo sa svom šumskom opremom za šumske požare. Možemo posebno jednu reportažu o ovom interesantnom vozilu. Ako baš. Kasnije ćemo posebno ćemo malo detaljnije da vidimo šta ima se u ovom vozilu, a mi idemo do sljedećeg vozila. To je isto MAN 13280, mi smo ga kupili 2010. godine. S tim da smo mi kupili samo podvožje sa duplom kabinom i kako smo sredstva skupili, sljedeće godine smo radili nadogradnju za to, on je naše tehničko i navalno vozilo. Tu nam je oprema za prometne intervencije, za požare kuća i agregat za tehničke i strukturne požare sve imate unutra i dupla je kabina. Dupla kabina. Posada i unutra stane? Unutra stane, znači 3 naprijed i 4 nazad, sedmorica stanu. I naprijed mu je i ova... Ima vitlo za izvlačenje. Samog sebe ili izvlačenja vozila ili već. Kapacitet sredstva za gašenje? Kapacitet mu je 2000 litara vode i 500 litara pjenila, mislim da je. I idemo kod, ovo je, mislim, najnovije vozilo. Ovo je najnovije vozilo, to je Volvo, isto to smo dobili sad zadnje iz programa vlade, cisterna sa 6000 litara vode. Novo vozilo. Novo. I evo došli smo do samog kraja. Julijane, hvala vam što ste nam isprezentirali ova vaša vozila i operativu i bilo nam je drago upoznati vas i vaše dečke ovdje isto. Nadamo se da ćemo se vidjeti uskoro, ali ne na intervencijama. Iako smo susjedne javne vatrogasne postrojbe. Da. Imate nešto da poručiti našim gledateljima da kraj? Ništa. Gledajte Croatian Firefighters, pretplatite se na kanal, lajkajte, šerajte, toliko iz Gračaca, pozdrav! Bog.